Forgi, ako može, koliko je moguće objektivno predviđanje ishoda borbe između Vase Bakočevića i Francisca Barija? Po meni je to onak zanimljiv meč. Dva borca koji ima svaki svoje prednosti. Po meni će ili će Vaso uspjet pogoditi nečim Barija u prvoj rundi, drugoj, ili će izgubiti na bodove. Tako da, po meni, evo, to realno što ja vidim taj meč. Ili će ga ovaj uspjet pogoditi, ili će ga ovaj zahrvati, izmoriti i neće pobijediti. Tu ne moraš biti neki genijalac, ali svako ima svoje prednosti, tako da niti mislim da je, ni da je Vaso pretjerani favorit, niti Barija. Ok, Igor Jurković, pozdrav svima. Pitanje za Petraka, kada ćeš u podcast dovesti čovjeka o kojem priča cijela ATT dvorana, famoznog Sabu? Pa, jel vjeruješ, Igore, da sam razgovarao sa Sabom o tome i dogovarali smo se nešto i rekao je da bi došao? Pa evo, zašto nešto prije je bio? Čuću se sa čovjekom i ne znam, četvrti mjesec, sad ne mogu u trećem. Kraj četvrtog jer već imam dosta gosti u peti. Ne znam, evo. Hvala ti na prijedlogu i na podsjećanju da Sabo nije bio tu, a da ga trebam dovesti.